Lijep pozdrav i dobrodošli u ovaj video. Ostanite u ovom videu do kraja. Imam neke važne informacije da podijelim s vama, da vas potaknu na duboko razmišljanje i da ostavite i vi komentar ispod ovog videa što vi mislite o ovome što ćete ovdje vidjeti i čuti. Sam naslov ovog videa, Armagedon 2028. godine, to je godina biblijskog kraja ovog čovječanstva, ili ti ga novi početak nakon dolaska Isusa Krista. Svjetsko nogometno prvenstvo u Americi je 2026. godine. Ja se nadam da je svima sada vama konačno jasno da ovo što se događa na Bliskom istoku nije nikakva borba protiv nekakvog terorizma ili borba za neke ekonomske resurse, za naftu, naftna postrojenja ili tako dalje. Ovo je borba za devastaciju ekonomije, za devastaciju svega ovoga, kako bi kao posljedica iz toga svega proizašla velika skupoća, nestašica i glad, upravo ono što je opisano u Bibliji. Ovo je vjerski rat. Nadam se da ste se sada svi uvjerili, možda vam je bilo čudno kad sam ja započeo s objavama videa o kraju ovoga svijeta 2028. godine. Vi još, većina vas, misli da je to nemoguće znati. Uđite u Bibliju, pročitajte je, uronite, istražite i bit će vam jasno. Dakle, mnogima je bilo malo i čudno kako vjerski rat i to sve, neka videa koja sam ja objavljivao, ali nadam se da je sada svima jasno da nakon onog što smo vidjeli u ovalnoj sobi Bijele kuće, onu ceremoniju nekih molitava nad američkim predsjednikom Donaldom Trumpom, nakon izjava Netanyahua i svega onog što smo kasnije vidjeli pa do ove najzadnje, Džingis Khan ispred Isusa Krista. Također mnogima sam govorio, nemojte se zamarati s onim podatkom u Bibliji 144.000 spašenih, da to nema nikakve veze s izraelskim narodom. Ovo je jednostavno samo scenarij koji se mora desiti. Ako gledamo iz tog aspekta same Biblije, Biblija vrlo jasno govori da će cijeli svijet čuti za evanđelje. Upravo i Trump i Netanjahu su se pobrinuli da zaista cijeli svijet čuje za evanđelje, naravno iz jednog drugog aspekta. Znam da mnogi i katolici i pravoslavci su otišli u neke druge vjere, u religije koje su im se činile vjerodostojnije i tako dalje, sanskrt, hinduizam, budizam ili tako dalje, ali vam opet kažem, Biblija je jedina knjiga koja opisuje detaljno u sitnice sve ovo što se događa ova posljednja vremena. Ono što, dakle, i Biblija vrlo jasno kaže, čućete za ratove, znajte da je kraj blizu, ali još nije kraj i nemojte se uplašiti jer to mora biti tako, mora se dakle desiti. Ono što je možda mnogima na neki način i promoklo ispod njihovih radara je svjetsko nogometno prvenstvo 2026. u Americi. Kada bi rat stao sutra ili danas, niko ne garantira da bi taj događaj, ta svjetska manifestacija bila sigurna manifestacija. Oni koji se bave sa sigurnošću jako dobro znaju koliko je teško u ovim uvjetima održati sigurnost svjetskog nogometnog prvenstva u Americi, jer li sve ovo što se izdogađalo i što će se još izdogađati zasigurno je potaknulo nešto što će se tek događati pa godinu, dvije unaprijed. Zaista je teško kontrolirati i garantirati sigurnost svim sudionicima tog velikog događaja u Americi. Iz aspekta sigurnosne kontrole ulaska, a još više sa aspekta sigurnosne kontrole oni koji se već nalaze
u Americi, koje ponekad nazivamo spavači i tako dalje. Međutim, kada znamo šta je ta ista država činila u povijesti, kada imamo onaj lažni atentat na američkog predsjednika koji se opet nije desio, koji je samo hollywoodski scenarij, kada imamo još atentat na neke osobe i kada znamo šta se desilo onoga dana 11. kad su avioni navodno učinili nešto, srušili nešto u Americi, a zapravo je to sam scenarij ovi koji su danas na vlasti, zar je zaista nemoguće da i sami isceniraju događaj? Dakle, ako i neće biti, i ako neće niko odlučiti se na taj korak iz bilo kojega razloga, ja ne isključujem ni mogućnost da sama država domaćin ne bi učinila jedan takav scenarij i da bi to bio povod u Treći svjetski rat, iako on je već započeo. Zamislite idealnog scenarija, jedna mala država sudionik, dobra u nogometu i gle, baš se tu nešto desi i ne, moramo odmah odgovoriti žestoko i tako dalje. I naravno to će opet omogućiti kontrolu građana, uvođenje digitalnog identiteta, uvođenje digitalnog novca, čipiranje građana, to jest uštrcavanja nečeg u naša tijela. Nemojte misliti da je ovo bilo kakva teorija zavjere. Ovo su samo mogućnosti, a nadam se da i vi svi koji pratite ovaj kanal uvjerili ste se već da vam nešto kažem unaprijed, ne mnogo unaprijed, do 20 dana, najviše mjesec dana, prije nego što se to desi, da bi vam to bilo svježe i da biste mogli steći kakav takav uvid u ovaj kanal. Da li je on vjerodostojan ili nije vjerodostojan? Sjećate se ovoga zadnjeg videa gdje sam se osvrnuo na izlaganje gospodina Gorana Šarića nekoliko dana prije nego što su svjetski mediji započeli istraživati i pričati o Sarajevo safariju. Ja pozivam sve vas koji gledate ovaj kanal, lajkajte, ostavite komentar, zanima me i vaše mišljenje, zapratite kanal i pretplatite se na ovaj kanal ukoliko to još niste, a mislite da ovaj kanal to zaslužuje. Nemam lijepih vijesti. Volio bi da imam. Neki su ostavljali neke komentare kao da mračim. Ne mračim. Ja sam volio život više od svega, ali sam svjestan, volim ga i dalje, ali sam svjestan da tako mora biti i da ovo ludilo neće prestati, već će biti samo gore, gore i gore. Ja u ovome kanalu ne pozivam na nacionalnost, ne spominjem druge države, ne miješam se u unutarnje stvari drugih država, pa tako i video o Goranu Šariću nije bio video usmjeren na neku osobu tamo u Srbiji, već je bio samo osvrt na gospodina Gorana Šarića, na njegov video u kojem je baš on učinio medveđu uslugu onoj osobi za koju je htio dobronamjerno napraviti taj video, ne želim govoriti imena. Također, jedan je komentar bio, nehotice sam ga izbrisao, mislim da se je gospođa zvala Biljana, koja je rekla, a da malo govorite o Jasenovcu. Da, govorio sam o Jasenovcu i postoji video gdje ja govorim o Jasenovcu na ovom kanalu, pa se potrudite, prije nego što idete tako iz niskih nekih pobuda, pogledati još neka druga videa ili barem sadržaj da tako ne bubnete glupo. Meni je žao što sam nehotice obrisao taj komentar, jer sam napisao gospođi da sam ja radio video o Jasenovcu. Ja sam čovjek koji smatra da u svakom žitu ima kukolja, da ne postoji genocidan narod, već genocidni pojedinci. Bilo bi to sve u ovom videu. Do idućeg videa ja vam želim mir
i dobro zdravlje. I shvatite, ovo mora tako biti. Sve ovo što se događa, meni nije ništa čudno, za mene nije ništa novo, ovo jednostavno se moralo desiti i desit će se i to je početak nečeg još puno goreg, nažalost. Lijep pozdrav i glavu gore. Kraljevstvo nebesko je u vama, u vašem srcu, a ne negdje tamo, i nije vaša snaga u vašem umu, u vašem mozgu, u vašoj analizi, jer to je stablo spoznaje dobra i zla, već je vaša snaga u vašem srcu, a to je stablo, drvo života.